Kako da kreirate najbolju marketing strategiju u Evropi za vaš košarkaški klub? Ostanite sa nama u narednih pola sata i saznaćete. Dobrodošli u novu epizodu Netokracijnog Office Talks podcasta. Sa nama je danas u gostima Janko Stanković, marketing menadžer košarkaškog kluba Crvena zvezda. Janko, dolazak tvoj u našu epizodu je poseban. U pitanju je ova nagrada, duše ova je starija, bronzana. Ovog puta košarkaški klub Crvena zvezda dobio je srebrnu nagradu za sezonu 2019-2020 u svrhu, to jest kao drugi najbolji tim za marketinške aktivnosti u Evrolige, da. Pa da li možeš nešto više da nam kažeš o tome? Eto, da, čisto da vidimo koji su kriterijumi bili žirija za dodelu te nagrade, šta je ta nagrada sve obuhvatala. Jasno, i koje su akcije tačno bile preuzete o tim društvenim mrežama i ostalim stvarima? Bukvalno, možda nam razbiješ kampanju na 2-3 stvari najbitnije tebi, pa ćemo da nastavimo. Prvo, hvala na pozivu. Kad smo već kod ove nagrade koja je ovde prisutna, to je nagrada za sezonu 2016-17, kada smo po prvi put bili među 3 najbolja u konkurenciji evroligaških klubova. Evroliga kao takmičenje ovo organizuje svake godine i nisu učesnici samo klubovi iz Evrolige, već i iz Evrokupa, tako da je ove godine bilo 42 ekipe koje su učestvovale u takmičenju, među kojima smo i bili drugi najbolji. Ovo je, znači, pre toga, kako smo krenuli od 2012. godine, da ulažemo dosta u marketing i u aktivnosti kluba tog tipa. U periodu 2013. do 2016. smo 3 puta bili u 5 najboljih, prva nagrada osvojena 2016-17 i ove godine smo otišli korak dalje i osvojili to drugo mesto. Prošle godine je kampanja pod nazivom Together We Stand, Together We Can, jer smo hteli da sublimiramo sve ono što navijači osjećaju prema klubu i kako klub gleda na navijače. Da samo ako smo zajedno možemo da napravimo velike rezultate, pa je glavni motiv vizualno bila ta jedna cigla, jer cigla gradi zid, zid čini tvrđavu, a Crvena zvezda je krenula na Malom Kalemegdanu gde su napravljeni prvi tereni na ovim prostorima. I to se poklopilo sa proslavom 75. rođendana kluba, jedan jako značajan i veliki jubilej koji smo hteli da obeležimo na jedan spektakularan način. Pa je sve bilo usmereno ka tome. Krenuli smo, igrače predstavljali na Kalemegdanu, na tim terenima gde je sve krenulo, sve aktivnosti su imale tu simboliku, sezonske karte su bile u obliku cigle, pa smo tu napravili jedan rekord, to je Evroliga i naznačila. Mi smo prošle godine prodali 7000 sezonskih karata, što je apsolutni rekord za ovaj region. I onda se to odrazilo na posetu, pa smo imali blizu 12.000 prosečno ljudi na utakmicama, ili samo gledamo Arenu, preko 13.000, što je druga najbolja poseta posle Žalgirisa u Evroligi. I onda niz tih aktivnosti, radili smo neke stvari po prvi put u Srbiji, po prvi put u regionu, neke koje nisu uopšte karakteristične za ove prostore, kao što je bilo to projekcija, 3D mapiranje na terenu, pa onda raznorazni programi na utakmicama u hali, onda u fan zonama napravili VIP lounge i kulminacija svega je bila ta proslava rođendana 6. marta u Areni protiv Makabija na utakmici Evroligije, gde su igrači igrali u retro dresovima, podelili smo plakete svim zaslužnim igračima sa preko 100 utakmica, predstavili novu pesmu koju je izveo Nikola Demonja, koju smo napravili u saradnji sa njim. I onda je došao taj prekid sezone uslovljen COVID-om, gde smo mi morali malo da, to jest ne malo, nego potpuno da promenimo pristup aktivnosti, da smo se posvetili tom društvenom odgovornom radu, saradnji sa našim partnerima, edukovali i slali neke važne poruke i navijačima i svim ljudima koji nas prate. Međutim, sezona nije nastavljena, ali je takmičenje održano i izglasani smo od strane Evrolige, ljudi iz Evrolige, čelnika Evrolige i svih klubova, jer prvo Evroliga bira par najboljih klubova koji ulaze u uži izbor i u ove sezone je bilo 6 finalista i onda od tih 6 klubovi, svi klubovi učesnici glasaju, daju 3, 2 ili 1 poen i onda sad taj zbir glasova klubova, ljudi iz Evrolige i kasnije top management Evrolige, donosi se konačna odluka ko osvaja prvo, ko drugo, ko treće mesto. A kaži mi koje je prvo mesto osvojio? Ove godine Efes. Efes, da. Dobro, Efes imao sjajnu sezonu, ako gledamo Evroligi. Efes radi odlično par godina unazad, oni su prošle godine bili prvi, tako da to taj neki, ne, oni su prošle godine bili drugi, Žalgiris prvi, i inače Efes i Žalgiris su sa najviše tih trofeja, tako da ako gledamo po tome, sledeći godin je na nas red da sa drugog godinu na prvom mjestu. Pa da, bilo bi sjajno dobro kad pogledaš i Efes i Žalgiris, pogotovo Žalgiris je nekako onako ponos Litvanije, isto malo najjači brend koji dolazi svakako košarkaški, vjerojatno imaju isto jaku bazu navijača. Mislim, ova nagrada što je kod nas trenutno, to je iz 2016-17, ona je treće mjesto, sad je to drugo mjesto, znači imamo taj kontinuirani dobar rad, pogotovo u marketingu. Ja sam gledao na prezentaciju, tačnije na Zvezdinom sajtu, to je bio kratak film, YouTube video, jeste? Da, ali to je prezentacija koju smo mi napravili tematski za ovo takmičenje i posle toga dobili dozvolu da objavimo, da vide ljudi šta je to sve uslovilo da mi osvojimo tu nagradu. Samo da kažem slušalcima i gledalcima da video može da se nađe na sajtu Crvene zvezde košarkaškog kluba. Pa može i na YouTube? Da, i na YouTube kanalu. Ono sam gledao da ti kažem, već par godina gledali smo tu, možemo pričati nešto o tom rastu digitalnih kanala koji Crvena zvezda koristi u komunikaciji, jer pogledao sam ono, mislim da je bilo 2011. ili bio preslik ili ne znam tačno koje godine, gde je postao samo Facebook, u zadnjih nekih 10 godina imamo onako boom na svim mogućim platformama koje Crvena zvezda koristi. Čak i na LinkedInu. Da, čak i na LinkedInu smo videli da ste aktivni. Da, da. Pa, 2011. godine kad je novi management krenuo, postavljena su neka tri pravca u kojima treba da se ide, kao što se tiče komunikacije, izgradnje imidža i brenda, da se forsira taj digitalni pristup kao rastući trend tada, a i koji pruža mogućnosti da sa minimalno ulaganja može da se napravi nešto veliko i prepoznatljivo u Evropi. Pored toga tiketing koji generiše najveći deo prihoda kluba i jako je značajan za budžet i društvenu odgovornost, jer kao klub koji želi da bude u vrhu Evrope mora da bude odgovoran prema društvu i zajednici. I ja sam tu od sezone 2012-13. Znači skoro 6-7 godina si tu. Pa tako, skoro 8. Skoro 8, da. Mi smo krenuli ne baš od nule, ali ono kako smo onda predstavili, 2011. je postojao taj Facebook profil sa 9 ili 11 hiljada pratilaca. U toj sezoni prvo je napravljen i Twitter, Instagram je krenuo tek od sezoni 2013-14, ali sada je to naraslo do toga da smo mi peti po jačini svih kanala u Evropi, YouTube, i znači to smo gradili postepeno, gledali šta navijači vole, koji je to sadržaj koji prolazi ovde, da pratili trendove, jer ono što mi sve ovo vreme radimo jeste da gledamo najbolje prakse iz Evrope i sveta. Naravno, ugledamo se na NBA klubove koji ulažu ogromna sredstva u marketing, sve ostale aktivnosti, i težimo da dođemo do tog nivoa, ali to ne znači da slepo pratimo šta neko radi ili kopiramo potpuno isto, nego dajemo neki svoj pečat, jer Crvena zvezda i klub sa tako bogatom tradicijom apsolutno ima dovoljno inspiracije da se napravi nešto što je prepoznatljivo, karakteristično i što će napraviti odjek. Pa smo tako, znači, segmentirali publiku, jer svaka društvena mreža ima određenu grupu ljudi kojima se treba obratiti, i prilagođavali svoju strategiju i svaku kampanju za svaku utakmicu, svaki događaj toj publici. Pa onda imamo raznorazne sadržaje na svakoj utakmici, mi imamo aktivnosti pre same utakmice, tokom same utakmice i posle utakmice, pa smo, na primjer, najbolji pokazatelj kako je to izgledalo jeste ta utakmica protiv Budiveljnika sezona 2013-14, naša prva Evroligi, kad smo nastavili Evrokup drugi deo sezone, gde su svi predviđeni, to je četvrtfinale, Crvena zvezda po prvi put posle dugo godina u tom drugom delu sezona u Evropi ima priliku da se bori za trofej. Međutim, protivnik nije bio toliko atraktivan. I onda smo mi napravili celu kampanju koja se bazirala na digitalu i na aktivnostima u medijima, tradicionalnim, televizije i ostalo. Međutim, stavili fokus na digital i igrači su pozivali, pravili posebne najave, ceo program bio specijalno osmišljen, i onda smo na utakmici imali 24.232 navijača, što je dalje aktualan rekord za posetu u zatvorenom u Evropi. Da, to sjećam se toga. To sam bio. Ili tada to je ono utakmica kada je Jenkins poludeo? Jenkins igrao, to je bila dovoljna. Jenkins 29 poena. I onda smo mi posle te utakmice pravili, jer smo oformili u toj sezoni kreativni tim, snimali sadržaje, imali naš, jer do tad je bio ok, pokrenut YouTube kanal i uzimaš poteze sa TV-a i to reprodukuješ na svojim kanalima. Te sezone smo krenuli da pravimo sopstvene sadržaje, neki kadrove koji nisu vidljivi na TV-u, behind the scene, onda tu smo ušli prvi put u slačionicu, pratili izlak igrača iz tunela do terena, imali neke reakcije na klupi, sve ono što neko koji u hali ne obraća pažnju ili neko koji na TV-u nema uopšte prilike da vidi. I to je napravilo pravi boom. Svi su pričali o tome, to se ljudima svidilo, pa onda nastavljamo kasnije, pravimo najavu za utakmicu protiv Uniksa, prošli smo Budiveljnik, pravimo drugačije jer je tad se obeležavalo 40 godina od osvajanja tog evropskog trofeja 1974. I onda smo okupili te legende, napravili sa njima pozive, onda uključili poznate zvezdaše, bivši igrači iz drugih klubova i to je nama pokazalo da mi sa malo ulaganja u odnosu na ostale klubove i ostale ljude u Evropi možemo da napravimo nešto veliko, nešto atraktivno. Znači to se prenalo svuda u Srbiji, ona reportaža o 24.232 navijača i u Evropi i to je nama dalo neki pravac kojim treba da idemo i kako to da radimo. I onda smo kasnije samo to nadograđivali, pravili neke animacije, vide, segmentirali postove. Kao što si rekao, ti uz pomoć YouTube-a možda praviš taj sadržaj koji je drugačiji od televizije, koji je više onako prilagođen samom YouTube kao platformi. To je sadržaj koji već ima od 5 do 10 minuta ili kako god i koji mnogo ljudi lakše i bolje prihvataju. Ono što je po meni snaga zvezde oko cijelog marketinga Crvene zvezde koju ste vi sad onako tako sjajno uklopili u te digitalne kanale, to jeste ta zajednica ljudi, zajednica zvezdaša, jer mi imamo ogromno bivše igrače, sadašnje igrače i poznate ličnosti koje navijaju za zvezdu i veliku armiju navijača. Ti kad pogledaš neke evropske zemlje, to ipak ima mnogo više timova i nekako su ljudi više onako lokalnog karaktera, navija se za, ne znam, neko koje je u Engleskoj ili u Španiji, navijaći čak i neki svoj grad, svog mesta, nekako je, dok je kod nas malo drugačija situacija, više se delimo na Zvezdu i Partizan i ono što uvek kad gledaš, ta snaga zajednice je, odatle crpiš te svoje energije. Ono što ja te pitam, kako igrači reaguju i koliko su oni spremni da pomognu? Jer, znaš ono, kad gledaš ti NBA i taj sadržaj koji oni stvaraju, imaš dosta uključivanja tih igrača, koji oni sami iniciraju putem sopstvenih kanala, dok kod nas možda to malo drugačije, da li igrači možda nisu toliko žiži javnosti ili ne eksponiraju toliko, nisu toliko, kažem, na društvenim mrežama. Kakva je situacija u klubu? Su igrači spremni da izađu susred, pravi sadržaj sa vama ili moraš da ih cimaš, dođi ili ostalo kako? Tu bi samo dodao onaj super primer sa Bili Beronom koji je rađen, Bili Jim za Evroligu tokom ovog karantina koji je izazvan epidemijom COVID-a, tako da, eto da, mislim svakako ok pitanje. Da, pa u suštini igrači su oni koji nose brand, oni su najprepoznatljivija lica za te šire mase i širu publiku, klinci ugledaju na njih, prate ih i žele da vide ono što oni rade, a onda taj igrač bude u Zvezdi godinu, dve, pet, ode dalje i onda on i dalje priča pozitivno, na primer Jenkins, Nelson, igrači koji su tih godina bili tu i dan danas su oni koji šire pozitivnu sliku o brendu, o imidžu Zvezde, gde drugi igrači koji treba da dođu, njihovi sugrađani pitaju njih za iskustvo i ostalo. Znači to je jako važno što se tiče ovog dela digital, to zavisi od osobe do osobe kao i generalno za javni nastup, neko je rođen za to, neko je potrebno baš dosta da uči, neko se malo teže uklapa, ali praksa se promenila. Tih godina kad je bilo manje stranaca, stranci su bili apsolutno spremni na sve te aktivnosti, sve te stvari koje se rade, jer dolaze iz takve sredine, okruženja, da je to normalno, da su naviknuti na to od srednje škole, bukvalno. Kod nas to nije slučaj, pa smo mi pravili posebne neke knjige pravila gde imamo dobre prakse, loše prakse, šta treba raditi. Nije to samo priprema u smislu šta treba objaviti, šta ne treba raditi, nego i davanje izjava, kako se ophoditi prema medijima, gde treba gledati, kako reakcija na neko nezgodno pitanje, sve ono, znači mi permanentno radimo sa njima i pripremamo ih na to. Uglavnom su svi oni raspoloženi da budu dodatno vidljivi i kod nas na kanalima, sve što je potrebno. Znači mi pravimo te neke mesečne planove svih aktivnosti tu su neke društveno odgovorne akcije, neke akcije sa sponzorima, gde oni dobiju blagovremeno obaveštenje šta treba da spreme, kako idu tamo, kako se oblače, o čemu treba da razgovaraju, da bi se malo pripremili. Taj medijski trening su prošli, da kažemo. I onda su oni raspoloženi da sve te materijale, sadržaje koji se odrade, objave i kod njih. A što se tiče ove sezone, konkretno imali smo i ekipu iz Evroligije i AMG-a koja je dolazila u Beograd i u svaki drugi grad gde ima ekipa i radila sa njima baš na tome. Pokazivala im pozitivne prakse, šta je ono što rade sportisti u drugim klubovima, u drugim ligama, zemljama i kako oni to treba da implementiraju, jer karijera sportiste traje nekih 10 godina, oni treba i posle toga da rade nešto i super je ako imaju taj ugled i uticaj koji treba da stvore u tom periodu dok igraju. Međutim, ono što je samo da dodam, mi smo promenili to da, ok, oni dođu kao formirani igrači sa 20 godina, 25, nebitno u klub i onda je jako teško menjati navike. Mi smo počeli od pre 2 godine da razgovaramo sa našim kadetima, pionirima i juniorima, da mi njima usadimo te neke navike i pokažemo kako treba da rade i kako treba da uopšte u kom pravcu da razmišljaju i onda imamo tako jednom kvartalno sastanke sa njima gde analiziramo ono što su oni radili na polju promocije i tih društvenih mreža i kanala, šta je ono što treba da poprave i neke dobre prakse, dovedemo nekog iz medija ili nekog od igrača da podeli sa njima ta iskustva. Da, to je jako dobro razmišljanje jer kako pogledaš, ja danas su te društvene mreže dosta bitne, pogotovo kod igrača jer to ti određuje tvoju dalju saradnju pre nekim privatnim možda tvoj privatni saradnji s nekim brendom ili jednostavno ako pogledaš o srednjoameričkim državama u Evropi i o njih ljudi koji su od srednje škole imaju ogromnu bazu ljudi koji ih prate, oni imaju milionske brojke na društvenim mrežama i sponzore koji su tu od malih nogu i mislim da je to dosta pametno razmišljanje jer danas moraš da gradiš i taj drugi brend sa strane, to je taj tvoj, da kažem, društveni brend koji, opisali ste kako si sportista, to opet, da kažem, uzemno i komercijalni brend. Ono što te pitam, što si pokrenuo ta priča o toj saradnji s Evroligom. Tačnije, koliko, pomenuo se da su oni dolazili ove godine, da su držali te treninge za igrače, kako to inače izgleda saradnja s Evroligom, u smislu marketing saradnje? Koliko tu ima dnevnih komunikacija, poruka, koliko što uopšte Evroliga, da li im oni šalju neke savete, možemo pričati o ovim spotovima koje Evroliga takođe objavljuje svake godine. Pa, Evroliga je najozbiljnija košarkaška organizacija u Evropi i iz godine u godinu se vidi taj progres i napredak u svakom aspektu njihovog poslovanja. Oni su Španci, marketing agencija iz Španije ili negdje? Ne, Evroliga je organizacija koja se nalazi u Barceloni, ali rade ljudi iz cele Evrope. Imaju i savjetnike koji su iz Sjedinjenih država, isto iz Evrope, tako da je to jedna ozbiljna organizacija koja želi da napravi od košarke približno samodrži model kao što je, na primjer, fudbal. I pošto mi igramo Evroligu već 8 godina, jasno se vidi pomak svake godine. Što se tiče ovog našeg dela marketinške aktivnosti, postoji pravilnik Evroligije, by laws, u kome je jasno definisano sve što se tiče marketinških pravila i obaveza koje klub mora da ispoštuje, da krenemo od toga. Pa tu su godišnji sastanci u ovom periodu koji se održavaju u Barceloni, gde se okupe svi klubovi iz Evroligije, gde mogu da učestvuju u konverzacijama, gde se predstavlja se plan za narednu sezonu, sve ono što je realizovano, koje su pogodnosti, koji su potencijalno neki globalni partneri sa kojima Evroliga sarađuje, sa kojima mogu i klubovi da se spoje, tako da komunikacija sa ljudima iz Evroligije je bukvalno na svakodnevnom nivou. Od nekih sitnica oko prijave utakmice, sponzora koji će biti promovisani na toj utakmici, do njihovih kampanja gde oni uključuju klubove, igrače, jer isto kao i mi kada napravimo poziv za utakmicu, to će vidjeti neka grupa ljudi koja prati nas. Ako to isto podeli još 10 igrača, pokrili smo mnogo veću grupu ljudi do koja će doći poruka koju želimo da plasiramo. Isto oni tu imaju mogućnosti i koriste je da klubovi učestvuju, i igrači dodatno, pa ove godine su imali onu kampanju Hero League gde je svaki klub imao po jednog predstavnika i gde su oni imali niz aktivnosti usmerene ka tome da promovišu neke svoje poruke koje su u sklopu kampanje za prethodnu sezonu. Janko, ako se ne varam, ti si nešto više od 5 godina u Zvezdi, ali tako počeo si kao interno. Prva sezona 2012-13. Jeste. E sad, teo sam te pitam, znam da si ti došao na, da si imao dosta ideja za ovu marketinšku kampanju za koju ste dobili nagradu, kažem, velika je stvar biti drugi u Evropi, osvojiti to srebro, pa eto, zanimalo me samo otprilike da mi kažeš sa kojim si se izazovima tu suočavao i kako si inspiraciju dobijao za te ideje koje su ti prosto dolazile. Pa tako, ja sam tu, znači ovo je 8. godina i pre svega to je tim ljudi koji danonoćno razmišlja o svom poslu, to jeste posao i ozbiljno se radi. Ove godine smo u samom marketingu kolega Marko Pavlović i ja, za organizaciju događaja je zadužen kolega Vuk, dizajner Milan Đurić, znači to su ljudi u klubu. Do pre 2 godine danas direktor kluba bio na čelu marketinga i on je predvodio taj tim. U tih godina je osvojena ova nagrada, sada je on napredovao do pozicije generalnog direktora, sada mi nastavljamo to. I znači samo se nastavlja ta praksa koja je uspostavljena davno i radi se na tome, a Crvena zvezda kao klub koji svi mi isto volimo i za koji živimo i živimo sa njim svih ovih godina je neiscrpan izvor i inspiracija, znači svaka pesma, svaki slogan, svaka utakmica je novi motiv i dođe neka nova ideja da se nešto uradi. Postoji mnogo ideja, međutim realizovati sve njih nije tako jednostavno, pogotovo sa ograničenim sredstvima i budžetom, ili u sportu je lako raditi kada su dobri rezultati, međutim kada rezultati nisu idealni onda morate posebno da pazite, jer koliko god bila dobra kampanja priča se opet o tome zašto ovaj nije uradio ovo na terenu ili ono. Isto tako i kod igrača, ne možete da ga koristite ukoliko je on u malo lošoj formi ili je prethodna utakmica nije bila idealna, tako da postoji dosta tih nekih otežavajućih faktora za realizaciju svih stvari koje mi zamislimo. Međutim, prošle godine sve poklopilo sa tom pričom oko 75. rođendana i sve došlo na neko svoje mesto, pa smo mogli da napravimo većinu tih stvari koje smo zamislili. I ono što je važno, gledamo da taj kreativni deo bude na vrhunskom nivou, ali da to sve prati neka pozadina, da sve što napravimo i sav sadržaj koji napravimo može da se iskoristi u komercijalne svrhe, jer je jako važno da sve to kasnije možemo da unovčimo, jer Crvena zvezda kao klub želi da bude potpuno samoodrživ sistem koji zavisi isključivo od svojih prihoda. Znači to su ticketing, marketinške aktivnosti i u nekom periodu i prodaje igrača, stvaranje novih igrača koji će donositi rezultate, a kasnije kada odlaze dalje da to bude adekvatno. Dobro, košarka nešto nije kao u futbolu, nisu te sume, ali nekako i napreduje se, mislim, košarka rasti svake godine u godinu, ima taj globalni karakter, kad pogledaš šta NBA radi od NBA, te njihovih akcija u Kini, u Africi, mislim da je to onako, košarka je sport, bar kod meni, koji raste. Ja se, na primjer, kad smo kod Kine, Evroliga je imala turneju u Kini pre, ja mislim, 2018. godine, i naše cheerleadersice Crvene zvezde su bile učesnici te kampanje, otišle tamo mesec dana na svaku utakmicu i slikanje gde su prezentovale i Crvenu zvezdu i Srbiju, tako da Evroliga pokušava da prati taj trend NBA-a i da se razvija u tom smeru. Mislim, apsolutno da, definitivno, mislim, kao što je kolega Marko rekao, košarka. Preskočili smo ovaj deo, mislim da smo da pričamo o ovoj, kažem, u ovom delu kad je došla korona, Zvezda je imala akciju s Evroligom, to je bio Bili Beron, tako? Da, ja sam baš pomenuo sam bio, da. Bili Beron, znači to je jedna inicijativa koja je potekla sa naše strane u dogovoru sa Bilijem, koji je hteo da napravi nešto zanimljivo i drugačije. Mi smo Evroliga u periodu kada prestaje takmičenje, Evroliga bukvalno na par dana komunicira sa svima u biznis delu, sa predstavnicima klubova, kako će se to odraziti na finansijski deo poslovanja klubova, marketinški kako možemo da plasiramo prave poruke, PR deo kako da pozitivno gledamo na situaciju, da uradimo nešto što će navijačima odvratiti misli i pažnju sa situacije koja se dešava, tako da smo mi sa Bilijem predložili Evroligi da napravimo nešto zanimljivo gde će on, pošto on trenira, ima uslove, da to predstavi navijačima, a ustoji da gostuju neki drugi igrači, pa smo dobili, on je dogovorio sa njima da se to snima svakog dana, sa jednom nedeljno je bila pauza, a onda smo zajedno tražili i goste, pa su tu bili neki Bilijevi prijatelji iz drugih liga, onda smo mi predložili Vučevića, međutim on je morao se seliti nešto pa nije mogla se nastaviti, bili bi tu i Dončić i Bobi, tako da smo napravili jednu odličnu priču gde su mladi, jer je prevashodno bilo namenjeno mladima, mogli da treniraju i da čuju neke zanimljive priče i iskustva vrhunskih sportista. Koliko na kraju bilo epizoda je tako ili? Ja čini mi se nekih desetak, tako da, sigurno. Znači to ono što sam gledao, to je došlo sa naše strane. I pomenuo si u razgovoru isto pre toga da je Evroliga nekako kada je počela da uključuje Crvenu zvezdu u svoje reklamne promo spotove, to takođe opet pokazuje taj kontinuitet rad tebe i tvog tima. Da li možemo kažeš nešto više o tome? Pa tako je, znači od pre 2 godine svi klubovi su učesnici tih to je godišnjih kampanja Evroligije u tim spotovima i svim akcijama koje se dešavaju. Ove godine je bila taj Hero League koji smo pomenuli. Zanimljivo je da mi smo ravnopravni učesnici Evroligije, pobeđujemo, pravimo vrhunske rezultate, sve ono što radimo ima odjeka, međutim postoji ta razlika između onih klubova koji su tu dugi niz godina ostvaruju rezultate, prisutni su, tako da kad je napravljena prva kampanja Usual Suspects nije bilo Crvene zvezde. I to je nas onako, svesni smo da mi moramo još da radimo, dokazujemo se i ne želimo da bežimo od toga, ali opet kada niste tu, vi želite naći način da nešto napravite i da pokažete da smatrate da je i vama tu mesto ili da želite da budete tu vrlo brzo. Pa smo mi pravili naš odgovor na to, napravili spot koji se naslonio na tu njihovu kampanju i njihova reakcija je bila kao ovo nikad nismo očekivali, ni od koga nismo videli. Pa onda sledeće godine ide ona priča sa kazinom, Dončić, Ljulj i onda na kraju Borusis i Spanulis odlaze do pehara i kao ko će osvojiti trofej. Opet nema nas, gde mi pravimo naš odgovor, gde Luka Mitrović čita plan ostalima, Kuzmić postavlja kamere, Lazić i Simonović odlaze po pehare i naravno zna se gde je završio taj pehar za tu sezonu. Oni su pozitivno reagovali na to, svidilo im se i očigledno je da se tad menja način razmišljanja, da je potrebno da uključe i sve ostale klubove koji su učesnici lige za tu narednu sezonu. Tako da možemo da kažemo da smo se izborili za ostale. Pomenuo bih i 3D projekcije koje su bile na uvode utakmicama. To je zaista onako, čini mi se, jedna jedinstvena, da kažem, situacija na utakmicama. Ne znam da li je neko pre to radio u Evroligi od timova, ne znam koliko je ono i resursa to zahtevalo i tako dalje, mislim kako ste se sa tim, kako ste organizovali. Da, to je nešto što je bilo spektakl i što se ponavljalo, jer pre toga je urađeno na oproštaju Navara u Barceloni, bilo je na par utakmica, međutim ne ovog tipa, jer bile su neke projekcije na terenu, ovo su bile 3D animacije ili 4D u nekim trenucima je to baš bilo dobro. Gde smo mi 12 utakmica u areni, 12 različitih kratkih tih uvoda kao mini film, bukvalno sa različitom tematikom i predstavljanje igrača. Otvorila se šansa da naš partner Omnija Stelavista je dobio mogućnost da radi te projekcije, ubacio u svoj portfolio i projektore i tako da smo sa njima i Core Medium napravili tim koji se bavio i kreativom i samorealizacijom i uz veliku pomoć sa naše strane smo uspeli to da napravimo, gde je bukvalno napravilo ogroman odjek kod svih klubova, jer ok, oni prate kad uđe taj ritam utakmica iz nedelje u nedelju da igrate 1-2 puta, nemate baš ni vremena da ispratite ko sve šta radi, ali kako dolazi u Beograd i vidi gde nije, mi smo napravili uvod u samu utakmicu koji je obično vezan za protivnika tu tematiku, naprimjer kad je bio Zvezda Olimpijakos, Srbija, Grčka, simboli obe države ili naprimjer protiv Makabije je bila potpuno posvećena našoj proslavi rođendana, ali naprimjer Efes koji je godinama pokušavao da radi te projekcije na utakmici, prosto im je bilo nevjerovatno da mi to radimo i da ponavljamo iz utakmice u utakmicu, jer je to stvar koja uopšte nije karakteristična za Evropu. Čak i u NBA-u nemaju sve ekipe i oni koji rade kad se obeležava neki poseban datum. A mi smo uspeli ove godine da imamo na 12 utakmica, 12 različitih opet zanimljivih i dobrih programa i to je jedan od razloga, to jest jedna stvar koja je nas izdvojila u odnosu na ostale u toku ove sezone. Kad ste slali video na takmičenje, da li ste očekivali da će bude nagrada neke ove godine? Pa iskreno jesmo. Prošle godine kad smo bili u Barceloni, gledali te, prošle godine smo mi učestvovali i glasali za ovih 5 finalista, 6 koliko je već bilo prošle godine, videli kako to rade. Prošle godine naš favorit bio Efes, oni su osvojili drugo mesto i dogovor neki je bio kao sledeće godine idemo na prvo mesto. Kad smo uradili video, videli da je to sve obuhvata, sve aspekte, ono što smo želeli da prikažemo smo i prikazali i očekivali smo iskreno da to bude neka od nagrada. Potajno se nadali prvo mestu, što je i normalno. To je taj srpski moment gde, ok, mogu oni da ulažu koliko žele, mi ćemo naći način da budemo kreativni, inovativni i da napravimo nešto što će biti bolje od njih. I ove godine je to bilo dovoljno za drugo mesto. Sada želimo da napadnemo i to prvo mesto, da sklopimo sva tri trofeja. Kako je redosled išao godinama, pa bićemo prvi sledeće godine 100%. Ja se nadam sigurno. Da bude taj top 8 naredne godine i prvo mesto i mi smo zadovoljni. Kako je sjajno krenula sada ova nova, da kažem, kampanja predstavljanja igrača i ostalo. Da, mislim, dobar je tim, vidim da su, nisam očekivao da će ovako da dovedemo ovako dobre igrače. Neki smo se nadali, ja se nadam da ćemo Pangosta da dovedemo ili bar Nedovića, ali nema veze. Za kraj, nešto vi zaboravite, šta bi ti izdvojio onako ih 8 godina kao si zvezdi kao neki highlight tvoje karijere do sad i koja je to kampanja onako ti baš, naravno vratno ova, ali ili ako neka druga, šta ti onako baš i tebi se istaklo i tvoj onako lični favorit? Odgovorit ću na to samo, znači jako je važno da sve ovo što radimo gradi taj imidž kluba i onda i pokazuje koliko je Crvena zvezda ozbiljna organizacija na nivou Evrope, pa zato i ne čudi kad taj igrač bira Crvenu zvezdu i u situaciji koja je jako neizvesna, gde se ne zna kako će sve izgledati u novoj sezoni, da oni odluče da dođu u Beograd. I sve ovo što radimo, taj Pasoš, crveno-bela DNK je samo nastavak neke priče. Imali smo ciglu, bili smo svi jedinstveni i šta je ono što nas povezuje i to je taj DNK crveno-beli. I onda to je ta nadogradnja kampanja od prošle godine. Da, moram priznati dosta dobra fora. Sjajno izgleda, mislim, meni sa Pasošem super. Tako da sad uskoro očekujem igrače dolaze i da i fizički dobiju svoj Pasoš. Da, to je, moram priznati, dosta cool. Jeste, jeste. A što se tiče ove kampanje, svakako, ako gledamo na nivou sezone, celokupna kampanja iz prošle sezone Together We Stand, Together We Can, ali i ta prva velika akcija i ta utakmica gde smo i napravili rekord protiv Budiveljnika, je nekako ono što ostaje posebno privrženo. Da, i mislim da je rezultat isto bio bitan tu i cela ta atmosfera i pobeda i Jenkins u transu. U svemu što se radi kada nema na kraju rezultata, onda ne možemo pričamo, niko neće pričati o dobroj kampanji ukoliko ekipa izgubi i o dobroj akciji ako nije rezultat ispratio to na terenu. Mislim, sjajno mi je to, da kažem, 24.000 ljudi je došlo u salu zbog toga što je zaista bila sjajna kampanja i što ste stvarno imali kreativne ideje, ali koliko je to samo na igrače uticalo. Ja se sjećam da je Zvezda tu utakmicu dobrim delom gubila i da je trebalo da nadoknadi nekih 6-7 poena minusa i prosto... 9, ja mislim da je bilo. 9, čini mi se da je tako nešto bilo, ali eto, da kažem, toliko ljudi, skoro kao fudbalska utakmica, mislim, zapravo i jeste, da kažemo. Ja se sećam nekih, da kažem, težih vremena pre od dolaska ovog menadžmenta, ono kad smo se borili da ostanemo u ABA ligi i sećam se u te utakmice Martina protiva, ne znam, svi smo igrali sa Olimpionci, Bona se bio u Pioniru, to je onako, i dalje bio doživljaj upravo jer ono kao navijaš za Crvenu zvezdu od kad si mali. I zato mislim da se viđa taj DNK Pasoš i to mislim da je dosta dobra fora. To je sjajno i što su prošli vlasnici sezonskih karata mogli da se potpišu na zidinama Kalemegdana, što je bilo... Da, imali smo montažni zid. Ti vlasnik sezonske karate? Nisam. Ja sam imao ranije, ali sad nikako ne stižem da... Ne stižem da idem u takmice, većinom i gledam sve, ali... Ali sad ćete morati zbog Pasoša. Meni je još jedna sezona, pamtim to protiv Real Madrida u Beogradu, Quincy Miller i Mike Zirbez. Da, to je bila serija od 7-8 dobijenih utakmica. To je sezona 2015-16 kad smo igrali top 8, gde smo dobili Real, Himki, Bayern u kući. E pa to sam i mislio, da. Isto, Janko, želimo da se zahvalimo što si bio naš gost i što ćemo svakako se družiti u budućnosti i pričati i naredne godine da bude ta prva nagrada i da bude zlatna medalja, pa ćemo da opet radimo intervju. To ćemo spojiti sve tri. Spojit ćemo, može, to je bilo super. Vama želim da se zahvalim što ste nas gledali i pratite nas svim našim kanalima. Pozdrav! Hvala vam što ste ostali sa nama do kraja epizode, nadam se da se ova tema dopala i da ste uživali u temi. Pretplatite se na naš YouTube kanal, a ostale epizode Office Talks podcasta pogledajte ovde.